Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite središnje vijesti za Z1 televizije. Vozač hitne pomoći iz Bundeka, Mario Macan, pušten je iz pritvora u Remetincu. Kolege su objavile tu vijest na stranici Hitna uživo 194. Nakon jučerašnjeg prosvjeda djelatnika Hitne koji su tražili njegovo puštanje, sud je prihvatio da se ista svrha može postići uz druge mjere, te je Macanu vraćena vozačka dozvola koja mu je bila oduzeta. Odvjetnik Marin Ivanović potvrdio je da je Macan pušten iz pritvora te da će se proces nastaviti. Ivanović iznosi obranu kako bi dokazali da je Macan poduzeo sve što je mogao kako bi izbjegao nesreću. Macan je ranije bio osuđen na novčanu kaznu koju je plaćao na rate, ali ta kazna nije bila brisana jer nije mogao platiti odjednom. Daljnji koraci u postupku bit će dogovoreni naknadno. Podsjetimo, Macan je u pritvoru bio zbog ozljeđivanja troje maloljetnika dok je pružao liječničku pomoć jednoj osobi u vozilu hitne medicinske pomoći. Ono što moram reći to je da je vozač hitne pomoći koji je danas pušten, koliko je meni poznato, da se brani sa slobode. On je prijavljen za djelo iz drugog zakona, dakle iz kaznenog zakona. I to članak 215. dovođenje u opasnost opasnom radnjom. Znamo da je dvoje mladih ljudi doživjelo teške ozljede. Jedan je mladić još uvijek u bolnici. Ono što je bitno, dakle, primijenio se kazneni zakon jer ovdje se nije radilo o prekršaju, odnosno o kaznenom dijelu u prometu, već o kaznenom dijelu koje se zbilo na zelenoj površini i zbog toga je primijenjen kazneni zakon. Tisuće pravosudnih službenika i namještenika iz cijele Hrvatske prosvjedovali su na Trgu Svetog Marka, tražeći povećanje plaća i reguliranje kolektivnog pregovaranja. Prosvjed je rezultat neuspjelih pregovora između sindikata državnih i lokalnih službenika i Ministarstva pravosuđa, a sindikat je organizirao prosvjed nakon što nisu dobili konkretnu ponudu od ministarstva. Ministarstvo je ponudilo memorandum o razumijevanju, uključujući sindikate u dijalogu o plaćama u državnim i javnim službama. Novi zakon o plaćama bit će izglasan u Hrvatskom saboru, a pregovori o osnovici plaća nastavit će se u rujnu. Prosvjednici su tražili ostavku ministra Malenice i povišicu od 400 eura zbog trenutno niske plaće. Prosvjed traje već 4 tjedna, a neki prosvjednici navode da žive s roditeljima jer ne mogu samostalno preživjeti s trenutnom plaćom. Mjesec dana traje naša borba. Pokušali su nas zabraniti, zastrašiti, slali su nam upute, prijetnje, svašta, ali mi ne odustajemo. Mi stojimo tu odlučno kao prvog dana. Hoćemo odustati? Moj prijatelj Šime pita me: Antone, kako ti od mjeseca do mjesec živiš od tih 600 eura? A ja kažem: a Šime moj, a živim ki pas, i pas bolje živi nego ja. Općinsko državno odvjetništvo u Osijeku 28. lipnja podiglo je pred općinskim sudom u tom gradu optužnice protiv dvojice hrvatskih državljana zbog navodnog počinjenja kaznenih djela davanja lažnog iskaza. Radi se, svi već znamo, o proslavljenim hrvatskim nogometašima Luki Modriću i Dejanu Lovrenu. Nećemo oduljiti, već smo riječ odlučili prepustiti građanima. Evo kako su Zagrepčani komentirali ovu optužnicu. Kako komentirate optužnicu koju je DORH podignuo protiv Luke Modrića i Dejana Lovrena? Mislim da je to politika. AP. Znate što je AP? Šta? Znaju svi ko je AP. Pa smatram da ta ovoga optužnica iskonstruirana. Jer ovdje se ne radi o samoj lažnom iskazu, nego se ovdje radi iskonstruiranje toga da se, da se iskompromitira Zdravko Mamić i to što je on dao dokaze da su osječki suci primili mito, čak i da je Đuro Sessa primio mito. Znači se to svećuje Modriću? Točno, točno. To je jedna konstrukcija. Nemam pojma, nemam nikakvo mišljenje. Pa dečki nisu drukeri, nisu drukali maminja i to je to. A kaj da velim? Pa to vam je politika, to je kuhinja. Mislim, kaj da velim, to je
trakavica naša poznata hrvatska. I hrvatski jal, da. Hrvatski jal? Je. To je to. Hrvatski jal. Kako to da je optužnica podignuta u Osijeku unatoč štrajku pravosuđu? Dakle, pravosuđe je štrajka i sada idu dignuti optužnicu protiv Modrića Lovrena. Kako tu ne štrajka? Pa kažu da smo svi jednaki, ali to nije istina. I pred zakonom i pred... jedino pred Bogom smo svi jednaki, a zakon nije jednak za sve. I pravo i pravda, to je nebo i zemlja. Imate osjećaj da dio medija uvijek likuje kada se proganja nešto hrvatsko, nacionalno? Da... Ima takvih. Zbog čega to radi? Komentiram tako da je to laž i ja sam uz Modrića i Lovrena i uopće ne vjerujem u to da je to što su oni digli optužnicu i da je to istina zašto su... Kako to da je optužnica podignuta unatoč štrajku u pravosuđu? Dakle, pravosuđe očito ima vremena za neke ne. Tako je. A tek ćemo vidjeti na kraju, nakon toga štrajka njihovoga, koliko je lopovluka, koliko je stavljeno pod ladicu i sve živo, a za neke stvari oni kao imaju. Pa eto, valjda su se sjetili opet ih, da kažem, pozvat na sud, mada ne vidim zašto. Malo mi je čudno, mislim, sad su se sjetili nakon toliko vremena. I ne vidim razlog zbog čega bi trebali zvati. Kako to da je optužnica podignuta unutoč štrajku u pravosuđu? Dakle, očito za neke predmete štrajkaju, a sad za ovaj ovako važan, eto, dignu optužnicu. Kako to? A eto, valjda je to neka politika sudstva za koju čak i mi građani ne znamo, tako da... Ko će znati? Jednostavno, s tim političarima, sucima, nikad niste na sigurno. Čini li vam se da duboka država, odnosno DORH i te neke institucije pokušavaju sustavno uništiti kroz godine sve što je hrvatsko? Prvo se sudilo braniteljima i generalima zbog pobjede u Domovinskom ratu, sada se sudi hrvatskim nogometnim ikonama zbog svjetskih pobjeda. Kako ti gledaš? A eto, gledam da mi je malo onako glupo, nažalost. Ono, naši ljudi, naše sve, učinili sve za državu i sada ih, sajmo reći tako, maltretira kroz sud i to sve, malo mi je glupo. Ne? Ali živimo u demokraciji, jel tako? Bez obzira što su oni uspješni u svom poslu, ako su napravili nešto ilegalno, protuzakonito, za njih mora zakon djelovati na isti način kao i recimo za mene. Kako komentirati jučerašnju vijest da je dignuta optužnica DORH-a protiv nogometnih ikona Dejana Lovrena i Luke Modrića? Ne bih to komentirala. Ili imate osjećaj da dio medija uvijek pokušava omalovažavati i sve što ima predznak hrvatsko nacionalno, hrvatska nogometna reprezentacija, branitelji, Domovinski rat, generali? Da. Mislim da. Ima i puno drugih stvari. Koje... Zbog čega je to rad? Pa ne znam. Oni to znaju. Smeta im sve što je hrvatsko? Pa, vjerojatno. 1. srpnja, sada već pomalo davne 2013. godine, naša je zemlja postala punopravnom članicom Europske unije. Ove smo godine ušli i u Schengen te eurozonu, pa razloga za obilježavanje ove velike stvari za našu malu zemlju ima na pretek. Kako je sve obilježeno desetljeće članstva Hrvatske u EU, objasnio je ministar Radman. Desetogodišnjice članstva zapravo traje već cijeli mjesec. Ako se sjećate, mi smo... desetogodišnjicu članstva obilježili svečanim koncertom Hrvatskom narodnom kazalištu 30. svibnja. I mi smo tijekom cijelog ovog mjeseca imali jako puno aktivnosti, što tribina, što predavanja od samog premijera, ministara. Također smo u suradnji sa Europskom komisijom, Europskim parlamentom organizirali jako puno i manifestacije u samom Briselu. Mi ćemo danas isto obilježiti zajedno sa uredom Europskog parlamenta ovdje u Zagrebu na Europskom trgu. Sutra također na Tomislavcu bit će koncert. Dakle, to je veliki broj manifestacija. Naravno i zajedno sa našim veleposlanstvima, znači diplomsko-konzularnim predstavništvima u Europskoj uniji, koji na različite načine proslavljaju, prije svega koncertima. Još jedna humanitarna i hvale vrijedna akcija koju su zajednički organizirali Krovna udruga specijalne policije iz Domovinskog rata te udruga Hrvatska pomaže. Obje udruge već skoro godinu i pol od početka rata u Ukrajini pomažu Ukrajincima u Hrvatskoj,
a pogotovo najranjivijoj skupini mališanima, pa je tako danas Dom specijalne policije na Trgu žrtava fašizma bio prepun ukrajinske djece, branitelja veterana, a sve s ciljem da im boravak ovdje bude ugodni, zabavni, ali možda i najvažnije što edukativni. Više u prilogu. Da rat nosi nedaće nije novost, ali najviše zapravo stradavaju djeca i obitelji, a za djecu kao najranjiviju skupinu se treba posebno brinuti. A Hrvatska to radi od početka agresije Rusije na Ukrajinu, pa je tako danas u domu specijalne policije na Trgu žrtava fašizma u Zagrebu otvorena izložba crteža ukrajinske djece koja su ljetovala na Jadranu. Neki pričaju hrvatski, neki ne, pa smo se snašli sa prevoditeljicom. Ukrajini u skladnji časi, to je priznak družbe. Znači, osjeća sebe dobro, prema super, crtala dvije zastave, hrvatsku i ukrajinsku. Na sredini stavila srce, kako to je društvo napravljeno i podrška od Hrvatske i što podrža Ukrajinu svaki put. I htjela samo to ostaviti na spomenu u Zagrebu. Po zapravo u Zagrebu je jako lijepo. Sad sam studiram u gimnaziji i možda planiram da otičem na nekakvi fakultet tu u Zagrebu. Jesi planiraš vratiti u Ukrajinu? Planiraš vratiti nekad u Ukrajinu? Kako ti je ovdje? Ja, zapravo tu je lijepo, ali baš htio u nekom vremenu se vratiti u Ukrajinu da vidim svoje prijatelje, vidim svoju obitelj, jer zapravo nisu svi došli tu. Mislim, moja baka, djed, nekakve tete ostali tamo i bilo bih dobro ako bih imao mogućnost da vratim se i da ih vidim. Вот. Ну, що вони дивилися, от. Ага. Значить, свіджа їй була на морі, свіджа була на ізлиту, коли ми йшли у Пулі, і осіча се добра. Дана само циртала овако дві заєдна українська і харватська, у како ізгледа серце. Tako su djeca iz Ukrajine u dobi između 9 i 14 godina boravila desetak dana u odmaralištu u Puli i sada po povratku su dočekana u domu specijalne policije, a motivi su razni od licitarskih srca, sunca, palmi, naravno ukrajinske hrvatske zastave, ali nažalost i tenkova, vojnika i uniformama. Ovu humanitarnu akciju je, među ostalim, organizirala udruga Hrvatska pomaže, čija predsjednica ističe jednu zanimljivu edukativnu dimenziju ove cijele priče, gdje su mališane učili i opasnostima od mina. Uglavnom su to bili protuminske edukacije jer su oni tu sa najviše iskustva. Osnovali su još jednu udrugu gdje se nalaze baš stručnjaci za protuminsko, a to su znanja koje su potrebna u Ukrajini. Svaki puta kad dođe grupa djece, prođe protuminsku edukaciju sa ljudima koji su educirani da mogu objasniti djecu. Pripremimo im i pisane materijale i to radimo zajedno sa partnerskom udrugom u Ukrajini. A ovdje nam je partner udruga specijalne policije. A kako su naši branitelji, heroji specijalci 90-ih Hrvatsku branili od jugoagresora, tako sada i udruga specijalne policije pomaže u ovakvim hvalevrijednim akcijama. Kao što ste i vidjeli, znači mi smo ugostili tu djecu koja se istraumatizirana iz ukrajinskog rata. Mi se osjećamo, hvala Bogu, a nije hvala Bogu, nego imali smo to iskustvo ratno i kao što i sami znate, specijalna policija je prva koja je krenula u obranu Republike Hrvatske, u domovinski rat, prva oružana sila, tako da mi točno znamo kako se ta djeca osjećaju. Zašto smo ih ugostili? Pa eto da oni vide da imaju podršku, da smo mi ti koji se osjećamo, znači razumijemo sve te patnje te djece i ako je ovo neki način ili barem početak još većeg i dubljeg prijateljstva, onda je to jako dobra prilika i za njih i za nas. U sklopu ovog projekta do sada je u Hrvatskoj bilo više od 150 djece. Iduća skupina dolazi u kolovozu, a cilj im je među ostalim pružiti psihosocijalnu rehabilitaciju, ali i spomenutu edukaciju sigurnosti. Nositelji projekta su među ostalim Udruga Hrvatska pomaže i Ministarstvo vanjskih poslova. U nastavku vijesti pogledajte koje smo vam priloge još pripremili. Nakon uspješne prijave dva projekta, izgradnja novog dječjeg vrtića u Ostrini i dogradnja produženog objekta DV Dugo Selo u Lukrašiću kroz nacionalni program oporavka i otpornosti 2021-2026. te odobrenih 8 milijuna kuna, grad Dugo Selo planira prijaviti još jedan vrtić za dodjelu bespovratnih sredstava kroz nacionalni program oporavka i otpornosti. Novi vrtić zamišljen je kao matični objekt s 4 grupe – dakle 64 do 80 mjesta i kuhinjom u ulici Klanjec.
Zagrebačkoj županiji na blagdan Svetog Petra i Pavla Preseka je proslavila Dan općine. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća načelnik Martin Martić prioritetnim projektom istaknuo je gradnju dječjeg vrtića. Kupili smo 5 hektara zemljišta u Kraljevom vrhu i osigurali adekvatan prostor za budući vrtić. Naći ćemo model kojim ćemo osigurati i sredstva za njegovu gradnju, rekao je načelnik. Govorio je i o asfaltiranju cesta u Slatini, Ledini i Gornjoj Velikoj, o završnoj fazi uređenja društvenih domova u Slatini i Šelovcu, a zahvalio je i županijskoj upravi za ceste na asfaltiranju 7 km cesta u Vinkovcu i Šelovcu. Dan rudarske grebelice već 37. puta po redu održat će se u subotu i nedjelju 1. i 2. srpnja. Manifestacija u organizaciji kulturno-umjetničkog društva Oštrac iz Ruda posvećena je, podsjetimo, slavnom i na nacionalnom i europskoj razini zaštićenom autohtonom kolaču. Subotnji program počet će ove godine po prvi puta biciklijadom, biciklom na grebelicu. Polazak prema rudama i rudniku Svete Barbare trasom dugom oko 6 km bit će u 14 sati ispred Samoborskog muzeja uz pomoć biciklista Brdsko-biciklističkog kluba Šišmiš. Kotizacija od 10 eura uključuje majicu, delec, grebelice i obilazak rudnika. Na prostoru ispred rudnika između 15 i 19 sati održat će se gastro susreti, na kojima će ove godine jela pripremati predstavnici počasnih narodnih gardi iz Čakovca, Karlovca, Svete Nedjelje i Samobora. Posjetitelje očekuje kušnja jela, natjecanje u izradi greblice i nagradne igre. Program Greblica pri rudniku od 21 sat u subotu donosi koncert vokalno-etnos ansambla Čipkice i etnos sastava Cinkuši. U nastavku vas vodimo na Jarun iliti Zagrebačko more. Kako mnogi tepaju najvećem i najpopularnijem gradskom jezeru, slijedi Zagreb danas. Pravi spektakl očekuje nas 8. rujna u Draženovom domu. Šesterostruki europski prvak Panathinaikos odmjerit će snage s košarkašima Dinama u prijateljskom susretu.
Dinamovci se time žele zahvaliti svojim vjernim navijačima, Bad Blue Boysima, uz čiju su podršku prošle sezone došli do četvrtfinala domaćeg prvenstva i polufinala kupa Krešimira Ćosića. Osim što su velika podrška s tribina, navijači košarkaškog kluba Dinamo kupnjom godišnjih ulaznica omogućili su financijsku podlogu za stvaranje uspjeha. Zato će utakmica protiv Panathinaikosa biti pravi poklon za njih. Protivnik nije biran slučajno. Zna se jako dobro prijateljstvo između dve navijačke skupine, između Bad Blue Boysa i Gate 13. Zna se povezanost na više nivoa Dinama i Panathinaikosa i sigurno smo da će i navijači i Boysi pružiti jedan spektakl i jednu izvrsnu atmosferu. Što se tiče samog terena, isto nas čeka jako zanimljiva utakmica. Dvostruki prvak Europe Ataman je novi trener, izuzetno kvalitetnu ekipu imaju. Samo ovaj tjedan su potpisali Vildozu, Lesora, Atetakumpa. Znači jedna ekipa nabijena zvijezdama i nabijenim spektaklom. Spektakl će se održati 8. rujna u 19. sati u Draženovom domu. Dinamo se ovime želi još više etablirati na košarkaškoj i poslovnoj sceni. Ovo je jedna velika nagrada svim navijačima, svim ljudima oko kluba, ali i nama za prošlu sezonu, koja je, vjerujem, bila dobra i ovaj klub mora uvijek težiti da svaka sljedeća sezona bude još bolja, te se nadam da će tako i biti. I želimo nekako vratiti jednu košarkašku uzbudljivost u grad Zagreb i vjerujemo da ova utakmica će biti savršena za to. Podići će klub i organizacijski, a i na terenu će naša ekipa to biti jedna dobra priprema za novu sezonu, gdje će protiv jačeg protivnika moći se poboljšati i pripremiti za novu sezonu. A tko će Dinamo voditi u novoj sezoni još nije poznato. Naime, nakon ostavke Vladimira Anzulovića traga se za novim trenerom. Još nismo našli rješenje za glavnog trenera, u pregovorima sam ozbiljno sa 2-3 imena. Radimo na povećanju rostera. Gledajte, ova utakmica neće biti da ćemo imati nekakav imperativ pobjede. To će biti apsolutno jasno da kako neke jakosti na terenu stoje. Ali mi se svakako radimo na povećanju i to je dio našeg dugoročnog plana. Bez obzira na Panathinaikos ili ne, mi želimo biti bolji od prošle godine. Više detalja o kartama za košarkaški spektakl između Dinama i Panathinaikosa bit će poznato kroz nekoliko dana. I još vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će prevladavati sunčano vrijeme, a navečer postupan porast na oblake. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka oko 30 celzijevih stupnjeva, nešto niža tijekom noći. Bio prognoza povoljna. Pogledajmo i kakav će nam biti prvi dan vikenda. U Zagrebu će prevladavati promjenjivo oblačno uz barem malo kiše, a osobito kasne, poslije podne i navečer mogući su izraženi pljuskovi s grmljavinom. Vjetar uglavnom slab, najniža jutarnja temperatura zraka od 16 do 18, a najviša dnevna oko 26 celzijevih stupnjeva. Slično je ostatku zemlje. Promjenjivo je nestabilno, mjestimice s kišom, pljuskovima i grmljavinom, osobito na Jadranu i područjima uz njega. U Dalmaciji je najveća vjerojatnost jačeg grmljavinskog nevremena s obilnim pljuskovima. Vjetar na kopnu uglavnom slab. Duž obale će puhati umjereno, a na južnom dijelu i jako jugo, a prolazno i bura. Najniža jutarnja temperatura zraka od 12 do 17 na kopnu te od 18 do 22 na moru, a najviša dnevna većinom od 22 do 27 celzijevih stupnjeva. Uz prolazno nestabilne atmosferske uvjete biometeorološke prilike će u većem dijelu zemlje biti razmjerno nepovoljne. Nepovoljan utjecaj vremena na meteoropate i kronične bolesnike očekuje se ponajprije na područjima uz Jadran te u Lici i Gorskom kotaru, no zahvatit će i veći dio središnje Hrvatske. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Njihovo večernje izdanje možete pogledati 21 sat i 5 minuta. Do tada ostanite uz program Zeran televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak dana te jednako ugodan vikend koji je pred nama. Doviđenja.